Seljaci su traktorima ponovno izašli na ceste. Blokirali su prometno čvorište kod Ferovca u Požeško-slavonskoj županiji. Prosvjed je započeo u 11 sati, a u prvom je naletu pristiglo 70-ak traktora. Prosvjeduje se i u Varaždinu i u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, a do kraja su tjedna izlazak na ceste najavili i seljaci iz preostalih hrvatskih županija, uključujući Vukovarsko-srijemsku i Osječko-baranjsku. Seljaci su ovoga puta odlučni i poručuju da traktori ostaju na cestama sve do ispunjenja zahtjeva. Traže isplatu poticaja u maksimalnim iznosima, besplatnu legalizaciju farmi, jeftiniji plavi dizel, isplatu kapitalnih ulaganja, smanjenje kamatnih stopa te donošenje strategije poljoprivredne proizvodnje. Ministar Petar Čobanković jutros si telefonom pokušao odgovoriti seljake od prosvjeda, no poručili su mu kako od toga neće biti ništa. Dogovorili su sastanak za sutra u 18 sati na prosvjednom punktu u Ferovcu. U prostoru Osječkog sveučilišnog kampusa svečano je otvorena nova zgrada Učiteljskog fakulteta. Nakon 13 godina podstanarskog statusa, Učiteljski fakultet uselio je vlastite prostore. 25 milijuna kuna uloženo u njihovu obnovu i opremanje u ulici Cara Hadrijana. Dekanica Učiteljskog fakulteta Anđelka Peko istaknula je kako Osijek ima 118 godina dugu i neprekinutu tradiciju učiteljskog obrazovanja. Na fakultetu se izvode dva sveučilišna studija, učiteljski te onaj ranog i predškolskog odgoja. Učiteljski studij izvodi se u tri modula, razvojni smjer, informatika te strani jezik. Sada ulazimo u prostor ovdje koji ima 3500 kvadrata, to znači za nas jako mnogo, konačno jedne optimalne uvjete za rad. Imamo 900 studenata, 88 zaposlenika i to je dovoljan jednostavno ne samo orijentir, već i snaga da ponudimo i nove programe. Dekanica se nada kako će od akademske 2012-2013. Godine biti uvedeni novi moduli poput inkluzivne pedagogije, građanskog odgoja te dramskog odgoja i likovne kulture koji su u pripremi. Rektorica Gordana Kralik najavila je kako će Poljoprivredni fakultet biti sljedeći objekt koji će otvoriti svoja vrata za zaposlenike i studente i to ovog proljeća. Grad Osijek i Sindikat predškolskog odgoja potpisali su danas novi kolektivni ugovor na razdoblje od 4 godine. Njime su među ostalim definirane plaće za 370 zaposlenika u dječjim vrtićima, za što će gradska uprava u ovoj godini izdvojiti 20 milijuna i 500 tisuća kuna. Kolektivni ugovor gradonačelnik Krešimir Bubalo nazvao je realnim te poručio kako će se raditi na povećanju standarda zaposlenika u Centru za predškolski odgoj jer je on lošiji nego u osnovnom školstvu. Osim djelatnika i sindikata i roditelji imaju razloga za zadovoljstvo, jer unatoč sveopćem poskupljenju neće doći do povećanja cijena vrtića. Ovaj kolektivni smo potpisali na 4 godine. Jako je dobar s obzirom na situaciju u kojoj se nalazi i naš grad i regija cijela i cijela država. Ljudi su s kojima se može razgovarati, dogovarati u slučaju potrebe, uvijek se možete obratiti. Organika Net naziv je zajedničkog projekta Osječke udruge Slapi Subotičkog udruženja Teras kojim se nastoji stvoriti nova radna mjesta u sektoru organske poljoprivrede. Sufinanciranje od strane Europske unije provodit će se u idućih godinu i pol. Prvi korak u 240 tisuća eura vrijednom projektu koji sa 84% sufinancira Europska unija je istraživanje o potencijalima za proizvodnju, distribuciju i potrošnju organske hrane u Hrvatskoj i Srbiji. Slijedi stvaranje web portala s bazom prikupljenih podataka te edukacijskim sadržajima za proizvođače. Jedan od najvažnijih ciljeva je i promocija organske hrane kod najmlađih, pa će se predavanja organizirati u vrtićima za djecu, odgajatelje te kuhare. Dio sredstava uložit će se i u obnovu i opremanje Centra za održivi ruralni razvoj u Ordutu te za organizaciju sajma organskih proizvoda u Osijeku. Hrvatski pak proizvođači gostovat će na sajmu Biofest u Subotici. Sutrašnji dan prevladavat će sunčan, a u unutrašnjosti uz prolazno umjerenu naoblaku. Vjetar većinom slab. Ujutro hladno, najniža temperatura uglavnom od minus 10 do minus 5, a najviša dnevna između 1 i 6 Celzijeva stupnja.